Maja Marinković je toliko ljubomorna da ne želi da se ni sat vremena odvoji od Bilala Brajlovića, pa insistirala da izneme stan u Sarajevu kako bi provodili svaki trenutak zajedno i živjeli zajedno. Bila nije pravo što mu starleta ne da da diše, ali pristaje na sve jer je voli. Maja ne želi da se odvoji od mene, nedavno insistirala da sa njom dođem na snimanje emisije kako bi bila sa mnom na pauzi. Htio sam da ostanem kod kuće i gledam filmove, ali ona nije htjela da čuje, zato strašno je ljubomorna. Naljuti se na mene bez razloga, a zna da je volim i da sam iskren prema njoj. Ponak, ponekad se ponaša glupo, a zapravo je veoma pametna. Otkrio je Bilal nedavno za medije i dodao... Otkako kako se završila zadruga nismo se odvojili nam ni minut. Mnogo nam je lijepo, sada živimo zajedno i smo stan u Sarajevu. Presrećna sam što sam se preselila kod njega. U Beograd jedino dolazim kada imam poslovne obaveze. Sviže mi se Sarajevo, ljudi su divni, sve u najboljem redu. Ne sjećam se da sam ikad bila srećnija, izjavila je Maja. Imamo ozbiljne namjere prema njoj, već nas vidim kao muža i ženu. Mnogo mi je stalo do maje jer je divna djevojka. Krenje sam se smirio i ona me potpuno promijenila. Ona je sve što sam od uvijek želio, zaključio je bilal.